29. rujna započeli su tradicionalni Jelačićevi dani povodom rođendana grada Zaprešića. Prvi događaj bio je orguljski koncert orguljaša, baritona i germaniste Hrvoje Banaja u župnoj crkvi Svetog Ivana Krstitelja. Hrvoje Banaj, orguljaš i bariton, studirao je orgulje u klasi profesorice Terezije Babić na Institutu za crkvenu glazbu Sveučilišta u Zagrebu, a interpretaciju je usavršavao kod znamenite njemačke orguljašice Beate Zimmermann. Solo pjevanje učio je kod internacionalno priznatih vokalnih pedagoga. Diplomirao je germanistiku i fonetiku na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Bavi se skladanjem i aranžiranjem glazbe. Prvi samostalni orguljaški recital izveo je u Gerlingu u Njemačkoj još za vrijeme studija. Od 2004. godine solističkim orguljačkim brojevima i kao član trija sa Sanjom Grčić alt i Vladimirom Begovićem fagot, redovito nastupa diljem Hrvatske. Kao orguljaš djelovao je na nekoliko zagrebačkih župa, a trenutno je stalni kantor župe Svetog Petra u Zaprešiću. Koncertirao je u crkvama i prvostolnicama u domovini, ali i van nje. Izdao je prvi orguljaški recital u povijesti grada Zaprešića 2010. godine, snima za nosače zvuka, a redovito održava orguljaške i pjevačke koncerte u zemlji i inozemstvu. Prema riječima organizatorice koncerta Višnje Goljački, ravnateljice Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić, Hrvoje Banaj je renesansni umjetnik i izvanserijski pedagog, što je ovaj koncert povodom 20. godišnjice njegovog koncertnog djelovanja na najbolji način dokazao. Uz gostujuće mješovite pjevačke zborove Ban Josip Jelačić i Sveta Cecilija iz Zaprešića, Bana je u virtuoznom i nadahnutom nastupu izveo orguljaška dijela autora kao što su Franz Liszt i Johann Sebastian Bach. Duge ovacije nakon koncerta pokazale su da kvalitetna umjetnost ima svoju publiku i da se prave vrijednosti na dugi rok itekako vrednuju i prepoznaju.
Thank you.